I zadnje kiše prouzročile su puno problema u dolini rijeke Spreče. Od jutros vodostaj Spreče je u blagom opadanju. Spreča se polako povlači. Tokom jučerašnjeg dana na području općine Gračanica Spreča je poplavila oko 100 hektara poljoprivrednog zemljišta cijelom dužinom od Miričine do Stjepan polja. Srećom, voda nije došla do stambenih i poslovnih objekata. Od šefa civilne zaštite općine Gračanica saznajemo da su se pored poplava aktivirala i brojna klizišta. Za sada su najveća u mjesnoj zajednici Trnovci, zaselak Zahirovići, gdje klizište ugrožava lokalni put i jedan stambeni objekat, i u mjesnoj zajednici Buk, gdje je aktivno veće klizište. U općini Doboj istok Spreča je poplavila oko 200 hektara zemljišta. Aktivirano je i više klizišta. Posljednje kišne padavine u proteklih 5 dana na prostor općine Doboj istok prouzrokovali su dodatne probleme lokalnom stanovništvu i zajednici u cjelini. Od posljedica poplava uz rijeku Spreču poplavljeno preko 200 hektara poljoprivrednog zemljišta, usred čega je došlo do velike oštećenja na poljoprivrednim kulturama, ozimi pšenica, ječam, travno detaljske smjese i tako dalje. Također i upitna je i kompletna poljoprivredna proizvodnja u dolini rijeke Spreče, obzirom da su radovi na pripremi već bili u punom jeku, a ovo će stanje sa poplavama potrajati narednih 15-20 dana dok se povuče voda. Također teško stanje i sa klizištima koji je aktivni preko 300 na prostoru općine, došlo je do reaktiviranja nova tri klizišta koja ugrožavaju dva stambena objekta i jedan direktnu put u komunikaciju M4 do ovoj Tuzla. Srećom, padavine su prestale i Spreča se polako povlači, ali i ovoga puta najznačajniji prirodni resurs, poljoprivredno zemljište, je ponovno pod vodom. I svi strahuju od toga šta će pokazati neke nove analize tla koje je bilo poplavljeno. Sanacija klizišta ostaje proces koji će trajati još jako puno vremena.